Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav, dobrodošli u Otvoreni studio. Nogometni klub Adriatic za ovu godinu pripremio je najjači turnir početnika do sada, a 13. izdanje popularnog međunarodnog turnira Prvi koraci odigravalo se u čak 6 kategorija na 4 terena na užem splitskom području. Tako se igralo u Klisu, Dugopolju te u Splitu na terenima nogometnog kluba Union te domaćina turnira nogometnog kluba Adriatic. O masovnosti ovog turnira najbolje govori podatak da su na njemu sudjelovale ukupno 24 momčadi sa prostora cijele Hrvatske, ali i iz inozemstva. Uz tako velik broj djece, ali i njihovih roditelja i trenera, nije izostalo ni smijeha, suza i veselja, a više o cijelom turniru donosimo u narednih 20 minuta. 13. godinu već za redom, kako je to bilo kroz prošlost, a kako je to danas zapravo? Pa 13. po redu sam kaže za sebe da je to već 13 godina jednog odricanja, entuzijazma da se ovakav turnir iz godine u godinu dešava i da iz godine u godinu mi idemo prema brojnim turnirom. Recite mi zapravo, znači, koji je cilj ovog turnira? Razvijati djecu, znači nekog novog igrača ili je zabava prije svega? Pa kad smo organizirali prvi turnir prije 13 godina, on je bila jedna potreba jer u Dalmaciji u to vrijeme ovakav turnir nije postojao. Za te najmlađe uzraste, mi smo tim potezom, evo, danas se vidi to i na terenima, doživjeli jednu ekspanziju tih mladih klubova, igrača i njihovog napretka. Čini me zadovoljnim jer smo u današnjem, evo, 13. po redu najbrojniji i čini mi se da je kvaliteta nogometa nikad bolja. Turnir je danas u 6 kategorija. Najmlađa kategorija 2009. a najstarija 2004. godište. Klubovi dolaze iz 4 zemlje, znači Italija, Slovenija, Hrvatska i Bosna. Od naših klubova tu je Dinamo, Hajduk, Osijek, Cibalija, Split i ovo sada ne nabrajam dalje, drugoligaše, trećeligaše i škole nogometa koji sa najmlađim uzrastima veoma dobro rade. Jesi mi samo, do kada traje turnir, da li uvijek smo dolazili na neke zvijezde na završnici turnira, hoćemo li otkriti gledateljima? Pa svake godine kad dođe ta dodjela i dan, zadnji dan turnira, bude puno nogometnih imena koji upravo nam posluže malo za promociju, ujedno daju te nagrade od najboljeg igrača, najboljeg strelca, najboljeg vratara, tako će biti i ove godine. Hoćete nam otkriti možda? Pa dobro, bit će i Stipe Pletikosa, bit će još par nogometnih imena, ali ko dođe vidit će se. Složio se i Jurica Vučko, inače trener u nogometnom klubu Union, kako je organizacija ove godine bila odlična, te istaknuo kako na ovakvim turnirima rezultat nije od presudne važnosti. Ovo je jedan fantastičan turnir, već smo od ovih dana pričali. Ja sam se vratio, kao što sam rekao, u moje mlade dane vidjeti tu toliku djecu koja uživaju na terenima i kao što je Franko sam rekao, toliko dobrih igrača. Mislim, turnir je tek krenio i već možemo reći da je u potpunosti uspio. Kako ide vaša ekipa, iako je rezultat znači u drugom planu apsolutno? Ma dobro, mi smo relativno mala škola nogometa, mlada škola nogometa koja je, natječemo se u 3-4 kategorije i slušajte, mi nikad ne gledamo rezultat, probamo gledati rezultat, ali na kraju ipak se živi od tog rezultata, ljudi gledaju rezultat, ali primarni cilj je razvitak te djece u svakom pogledu, znači kao igrača i šta je nama ovdje naročito bitno kao osoba. Recite mi, znači bili ste u seniorskom nogometu dugo, igrali ste za Hajduk, igrali ste i vani, bili ste i član stručnog stožera Igora Tudora u Turskoj, ipak ste se odlučili vratiti ovdje u Split i raditi sa djecom. Zašto? Je li to ipak najvažnije od svega? Pa dobro, to mene svi pitaju zašto sam ja to. Mislim, ja uvijek kažem, bilo je 4-5 godina sigurno stvarno fantastičnih i intenzivnih. I vidio sam, znači, od najmanjih do najvećih kadeta i u Hajduka sam radio, a evo sad, kad sam ovako neku bilancu radio, mislim da najviše me privlači rad sa malom djecom, jer opet možeš i nešto pokazati. Mislim da je najljepše ono kad te dijete kojemu nešto objašnjavaš pa kad te pogleda s onim nokicama svojima. Tako da to mene ispunjava i sigurno da se nadam da će neki od njih neke moje savjete koristiti u svom daljem životu. Turniru su prisustvovali i mnogi ljudi iz nogometne struke, a mi smo razgovarali sa čovjekom koji je možda i najodgovorniji za razvoj mladih nogometaša na ovim prostorima, instruktorom Nogometnog saveza Splitsko-dalmatinske županije, profesorom Zdravko Marićem. Ovaj turnir, koliko to zapravo znači za savez, za djecu, za cijelu Hrvatsku? Kada jedan događaj kao što je ovaj traje u kontinuitetu 13 godina i kada na jednom mjestu okupite ovoliko sudionika i svih onih koji vole nogomet mladih, onda kao predstavnik saveza morate biti jako, jako sretni i zadovoljni jer ste ostvarili jedan od važnih
zadaća Saveza, to je rad na omasovljenju, a i kad govorimo o kvaliteti također se možemo uvjeriti da ovdje postoji jako kvalitetan nogomet mladih. Recite, je li ovdje prvenstveno bitna kvaliteta ili ipak nešto drugo? Pa moram kazati da nas Hrvate raduje što još uvijek imamo krasnih talenata s jedne strane, međutim to nije dakako primaran zadatak. Primaran zadatak je da mladoj djeci omogućimo okolnosti i uvjete za njihov zdravi sportski pa i nogometni razvoj. Je li se od ovog turnira izašao neki igrač? Vi to dugo pratite, vi ste dugo u nogometu, dugo u savezu na ovim prostorima. Da li se sjećate možda? Apsolutno da se sjećam jednog Marka Livaja, jednog Nikole Vlašića i svih ostalih. Trebalo bi nam malo više vremena za nabrajati. To je zbog toga što je nogometni klub Adriatic zajedno sa svojim prijateljima, klubovima koji sudjeluju u organizaciji u stanju angažirati, privući klubove koji također rade kvalitetno, ne samo iz Hrvatske, nego i na međunarodnoj razini. Zbog toga je ovaj turnir zauzeo primarno mjesto na ovom području, apsolutno po brojkama i po svemu zaslužuje poštovanje. Vi imate mnoge kolege u tim stranim zemljama, dakle dolaze ekipe, da li se čujete sa njima, da li ste u kontaktu, što oni govore, kakve su impresije sa ovoga turnira? Ja sam stalno u kontaktu s našim trenerima i sa strukom, jer sam i predavač na nogometnoj akademiji i to je na tjednoj bazi. Oni su oduševljeni i oni bi željeli nas tamo stalno, jer se mnogi dive hrvatskom igraču, hrvatskom nogometu, interesira ih na koji način to mi radimo. Mi smo zbog toga presretni, ali ne smijemo se uljuljkati u tome. Moramo podržavati one koji su u stanju organizirati ovakve događaje. Moramo dakle pokušati razumjeti da je nogomet danas poduzetništvo, kao i u društvu, u svemu. I stoga oni koji su u stanju se prilagoditi suvremenim tijekovima, oni trebaju našu podršku. Evo, svi znamo, Dalmacija je rasadnik talenata, a vi ste sada tu jedan od čelnih ljudi na ovom području baš za razvoj tih talenata. Pa recite mi, unazad 10 godina koliko ste zapravo to uspjeli podići na višu razinu? Obzirom da se slika nogometa jako promijenila u posljednje vrijeme, a ja sam instruktor već 17 godina, u ovom trenutku imamo jedan vjetar u leđa od strane naše nogometne politike u Savezu, našem županijskom, i pokušavamo osmisliti programe koji brine kako s jedne strane na masovnost, tako i na razvoj kvalitete. U tom smislu smo jako veliki optimist. Imate li neku poruku za sve mlade nogometaše koji tek dolazi? Pa imam, da slušaju svoje prave autoritete. To su pedagozi, to su učitelji, to su svakako njihovi roditelji i onda neće biti problema. I ovogodišnji turnir Prvi koraci bio je prepun uzbuđenja, plača, smijeha i veselja. Navijalo se, zabijali su se golovi, osvajale se medalje, a najvažnije je bilo sudjelovati i dobro se zabaviti. Reci mi, kako ti je na ovom turniru, zabavljaš li se? Da, zabavljam se, odlično se provodim tu sa svojim prijateljima, jako je dobro i ne znam šta više za reći. Reci mi, jeste li igrali koju utakmicu, upravo se sada vidim zagrijava tamo tvoja ekipa, protiv koga igrate, malo mi opiši kakva su očekivanja? Igramo protiv Hajduka, nadam se da će biti dobro, eno tamo se moji prijatelji upravo zagrijavaju, da, i nadam se da će sve proći kao po veloju. Zabio sam 4 gola, nadamo se u finalu, igrali smo protiv Osijeka danas u Klisu, ostali smo 0-0, i sad smo igrali protiv BG i ostali smo 6-0. Jel ti se sviđa na ovom onda ovdje turniru, znači jel ti tu lijepo, zanimljivo, jel bitno druženje ili je bitan rezultat da bi prvi? Bitno mi je druženje. Organizacija ove godine, kako kažu svi sudionici, bila na najvišoj razini, a to nam je potvrdio i šef škole nogometnog kluba Adriatic, istaknuvši kako ovo postaje turistička, a ne samo nogometna priča. Pa iako je ovo već tradicionalni po redu 13. turnir i do sada su bile respektabilne brojke učestvovanja klubova iz različitih krajeva, iz međunarodnih voda, ove godine se možemo pohvaliti sa još većom masovnošću, gdje se otprilike radi o 94 ukupno ekipe koje sudjeluju u više razine natjecanja, znači različitih generacija, gdje je sigurno negdje oko 40 baš ekipa koje ne dolaze iz niti bližeg područja. Znači jedan respektabilna brojka i veliki broj djece, a znamo da uz malu djecu, pošto je ovo turnir ipak mlađe djece, da dolazi veliki broj roditelja koji ih prate i da to ispadne osim nogometne jedna lijepa turistička priča.
Recite, znači, na taj način doprinosite naravno i turizmu ovdje grada Splita. A recite mi kako ste u stvari riješili pitanje tih, znači dolaze i roditelji, dolazi puno djece kao organizator, nije bilo jednostavno? Pa sigurno da nije, već je ovo vrijeme uskršnjih blagdana kada je, ne treba oče govoriti o Splitu kao turističkom centru, gdje je već počela i zahuktava se turistička sezona, gdje nije u tom periodu lako naći ikakav smještaj. A naročito u masovnosti dolazaka sada djece i njihovih roditelja na ovaj turnir. Ali na vrijeme je definiran i taj problem, odnosno pristupilo se tome puno ranije, tako da su kontakti za ekipe koje dolaze, njihove budući smještani kapaciteti dogovarani prije, pa se na različite ove načine, dogovore i dobru pripremu odradio i taj dio priče. Turnir se održava na 4 lokaliteta. To su tereni nogometnog kluba Uskok u Klisu, to su tereni nogometnog kluba Dugopolje, drugoligaša gore u Dugopolju, kao i ove dvije destinacije za mlađe, najmlađe uzraste, to je škola Union, odnosno TTS nogometnog kluba Union, i tereni FESBA, gdje je u biti matični tereni organizatora, odnosno kluba organizatora. Znači, ta brojka je, možda se već prije rekao, negdje oko 94 kluba ukupno, naravno u svim kategorijama. To je i više nego respektabilna brojka po brojnosti same djece, ako uzmemo u obzir da je u prosjeku od 15 pa na više djece po jednoj ekipi, dobro, odmah ćete izračunati kolika je to brojka otprilike, uz bar jedno 60-50% roditelja, ako ne i više, dolazimo do jedne respektabilne brojke i za neku ukupnu turističku priču, smještaj u tim kapacitetima i druženje kroz ovih nekoliko dana. Turnir završava, počeo srijedom, sa manjim brojem utakmica, uglavnom ovih lokalnih ekipa koje mogu rasteretiti samu količinu utakmica i događanja. Završava u subotu u ranim popodnevnim satima sa dodjeljivanjem nagrada na Klisu ispod Kliške tvrđave, gdje je jedan poseban ambijent na komu se sada igraju utakmice, gdje će biti neka priredba, odnosno pokazivanje i te turističke atrakcije, to su Kliški uskoci koji će izvesti jedan, možemo reći, iz povijesti događaj i prezentirati kako je to izgledalo u povijesti tradicija Kliških uskoka. Isto je interesantno za sve one koji ne poznaju tu tradiciju, koji dolaze iz različitih krajeva. Tu znamo da imamo i klubova iz Slovenije, iz Bosne, iz Italije, možda je i ta cijela atrakcija lijep doživio da ga dožive kroz ovi turnir, a ne samo nogometna priča. Zaista impresivno, vi ste već dugo u nogometu na ovim područjima, pa recite mi konkretno o perspektivi nogometa na ovim prostorima koja je uvijek imala neko svjetlo, ajmo reći, ali negdje se gubi to, pošto vidimo da ikona grada ipak negdje malo kaska za ostalim hrvatskim. Pa slažem se sa tom ocjenom, mislim da talenat nije nikad ugašen, niti će se ugasiti. Ovo područje je uvijek davalo u svakom ekipnom pa i individualnom sportu različite talente i različite kapacitete, ali dolazi do modernizacije društva općenito, do onih navika koje donosi ta modernizacija, to je ova tehnologija, manje bavljenja sportom na ulici, u baznom sportu, gdje se možda neke kapaciteti koji su bitni u svakom sportu smanjuju. Došlo je do tih prostora koji se traže kroz neke individualne prostore da se popravlja. To je prije bila igra na ulici što se tiče samoga nogometnog sporta. Osim trenažnog procesa i trenera, neovisno o kojem klubu razine pričamo, ta priča je trenutno nestala i to treba kompenzirati. A što se tiče samo baznog i onoga talenta, instinkta kojega imaju ovi igrači s ovih područja u ovim ekipnim sportom, ja mislim da je to deplasirano i pričati. Tako da perspektive uvijek ima, ali se moramo drugačije i organizirati i prioniti poslu i uložiti veće količine rada i truda da bi iskazala ta djeca u svakom sportu svoj talent, pa tako i nogomet. O samom turniru i organizaciji govorili su i treneri klubova koji su nastupili na ovogodišnjem izdanju Prvih koraka. Prvi put da vodi nogometni klub Split na ovom turniru. Impresije su stvarno odlične, imamo dobre rezultate. Turnir je na visokom nivou, kao i ostale ekipe koje su jako dobre i eto, nadamo se nastavku dobrih rezultata. Kakva je sama organizacija, kako bi to ocijenio? Čuli smo najbrojniji do sad, velike brojke, sve impresivno, a što se tiče organizacije sudaca i toga, znam da u to uvijek treneri ulaze, pa eto. Pa ja mislim da ovo do sad što smo mi igrali, da je sve u redu, da nema nikakvih zamjerki, stvarno. Eto,
Jedino možda da se malo produži minutaža, jer igra se dva puta po 15, barem dva puta po 20, 25 kako igramo ligu. Eto, jedino tu bi možda trebalo malo promijeniti ove, ajmo reći, neka pravila turnira. Kako je vaša ekipa na ovom turniru konkretno i čemu se nadate, šta očekujete? Pa evo, do sada imamo dvije pobjede, jednu neriješeno. Sutra imamo zadnju utakmicu. Sutra ako ne izgubimo, idemo dalje. Tako da prvi cilj je bio zacrtan da prođemo samo skupinu. A poslije ćemo vidjeti. Recite mi sad, kad govorimo o ciljevima u ovom uzrastu, znači 2007. godište, vi ste trener i pedagog i sve, da li je zapravo tu rezultat uopće u prvom planu, iako rezultat naravno daje reklamu i nekako plod, ali da li je rezultat tu u prvom planu ili bi nešto drugo ipak trebalo biti? Što se tiče lige, tu rezultat nije bitan. Tu se gaji igri i učenju nogometaša, odgajanju. Međutim, kad se dođe turnirski sistem, ipak mislim da je rezultat bitan. Stvarno mislim da je ipak bitan. Recimo, vidio sam tu puno roditelja. Jesu li roditelji teret djeci ili su podrška djeci? Ja bih rekao jedno i drugo. Znači, treba tu naći stvarno balans. Međutim, ja vjerujem da nijedan roditelj ne želi rešiti svom djetecu. Naša ekipa je jedna zanimljiva ekipica koja ove godine smo je preuzeli, pokušavamo neke stvari raditi, naročito u načinu igre, jeli? Znači da se bazira jedan nogomet koja igra počinje od zadnje linije, odnosno od golmana, tako da pokušavamo izbaciti taj neki mentalitet dugog baluna, preskakanje igre, jer mislimo da je to najbolji način za razvoj te djece. Znači, to su djeca koja imaju 8 godina i mislimo da ako dobiju temelje, da je to biti najvažnije za njihov dalji razvoj. Vani ste igrali, to smo već prije dotakli, bili ste sa seniorima, ali me zanima da li ste bili upućeni u rad sa djecom vani. Radili se kod nas bolje ili se radi vani bolje? Ma mislim, ja uvijek kažem da sam imao jednu ogromnu sreću što sam bio u Španjolskoj 7 godina, znači od 2000. godine do 2007. kad su biti oni napravili ogromnu revoluciju. I kad gledate, taj španjolski nogomet je i meni kao neka vodilja što se tiče igre i razvoja djece. Mislim, ja sam gledao u biti kako oni rade selekciju tih igrača. Znači, selekcija se bazira na tome, na njihovoj motorici. Znači, brzina, smisao, i za smisao igre i tehnika. Znači, nije bitno jel imaš 2 metra i 100 kila i da možeš najdalje nabiti balon. Tako da mislim da je to jedan dobar put i u biti taj španjolski stil koji u biti potječe od nizozemskog, jel tako, je promijenio dosta panoramu evropskog i svjetskog nogometa. I ja mislim da su oni postali jedna vodilja i da su svi njih pokušali dostići i to je uvijek dobro za nogomet da se pojavi nešto novo i kvalitetno. Evo, sada se malo vratimo na ovaj turnir, znači organizator Adriatic, ali vi ste ovdje ugostili na svom terenu. Koliko ste vi zadovoljni kao sudionik organizacijom i svim ovim odazivom? Ma mi smo prije svega počašćeni što smo dio ovog jednog stvarno fantastičnog turnira. Tu smo mi na terminalu, znači naš klub, nogometna škola u biti NK Union Podstrana. Teren zadovoljava se uvjete, mislim da djeca stvarno guštaju doći ovdje, jer ovdje se inače odigrava Savezna liga za 2008. godište. Tako da, ne znam, uvijek je lipo primiti tu djecu, puno roditelja i stvarno lipi utakmica je bilo i nadamo se da će svi biti zadovoljni nasim gostoprimstvom i mi uvijek se trudimo biti najpristupačniji što možemo svima biti. Odakle vama ljubav za ovaj trenerski poziv da se i sami uključite u ovo? Pa ja se kao dječak bavio nogometom, bio sam u Hajduka i igrao sam tu u Stobrečkom Primorcu i Sloge iz Mravinaca. Zatim se igrao Mali balun i jednostavno kako sam ušao u krug Jurice i Luke Vučka, jednostavno oni su mi ponudili priliku i sa obje ručke sam je prihvatio jer jednostavno interesira me taj balun i ta dječja ljubav prema nogometu i njihova igra i nadam se da ću ih moći nešto naučiti, pogotovo u budućnosti jer imam stvarno dobre prijatelje i kolege koji će me, nadam se, naučiti vrlo dobro raditi svoj posao i jednostavno volim nogomet. I sad konkretno ovom turniru u ekipi, vi ste tu znači pomoćnik Jurici, pa recimo kako je vaša ekipa u dosadašnjem nekom dijelu i koje su vaše očekivanja u biti što je zapravo bitno na kraju od ovog turnira?
Pa naša ekipa dosta dobro, naša mala ekipica je dosta dobra, znači oni su kao prvo i osnovno prava klapica i mi od njih zahtijevamo da igraju, znači, nogomet bez nabivanja. Da kažem da na rezultat nije bitan, malo bi laga, jer svak ko igra nogomet voli nešto i osvojiti. Jel? Mi ćemo se truditi da napravimo što bolji rezultat, ali osnovni cilj nam je, dakle, usavršavanje nogometne igre bez kendavanja, znači igra dok ne izađu od nas i postanu stariji dječaci i budu što bolji u nogometu. A na kraju priče, najvažniji na turnirima poput ovog su ipak oni najmlađi, u ovom slučaju mladi nogometaši i njihove impresije koje nose svojim domovima. Na ovom si sad u turniru prvi korac, jel ti ovo prvi ovaj turnir ili si već bio na nekim turnirima? A bio sam već na nekim turnirima. Kako ti je bilo tamo? Odlično. Jel voliš igrati za ovaj nogometni klub? Treniraš li često? Koliko su puta treninzi? Ponedjeljkom, utorkom, srijedom i petkom. I subota, nedjelja, ono su utakmice. Kako bude na tim utakmicama igrati neku ligu osim ovog turnira? Kako je tamo stanje? Ko su tvoji neki uzori? Da, igramo ligu na Ustavreću. Moj uzor je Messi. Misliš da ćeš jednog dana i ti igrati negdje u Barceloni? Da. A koliko radi zapravo tu? Kakvi su ti treneri? Jesi zadovoljan s trenerima svojima, ali misliš da ćeš od njih puno naučiti? Da, mislim. Mislim da ću od njih puno naučiti, zato što su odlični. Jel se nadaš da će ti ekipa možda ipak nekako proći? Kako ste vi ostali za sada, iako to nije bitno? A prvo smo izgubili 1-0 i protiv Međugorje smo protiv Hajduka izgubili 1-0. S kim još igrate? Sutra igramo sa Sesvetama. I znači uživaš u nogometu, koliko zapravo ti voliš nogomet? Jako puno. Jako puno volim nogomet, zašto mi je to najdraži sport. Poštovani gledatelji, ovim smo stigli do kraja emisije. Vi nas pratite u videoteci na našim web stranicama na Facebooku i Twitteru. Do iduće prigode srdačan pozdrav i ostanite i dalje uz program Mreže TV.